Gradačac ili Nenavište pominje se još od 13. stoljeća. Gradačac je mijenjao naziv počev od imena Gradac, Gračac pa sve do konačnog naziva Gradačac koji je u sadašnjem nazivu nastao sredinom 16. stoljeća. U 17. stoljeća Gradačački kraj dobija na značaju kao granično područje prema Austriji i Ugarskoj, a Gradačac postaje centar Gradačačke kapetanije. Tada dolazi do obnavljanja, a kasnije i do gradnje tvrđave, kao i izgradnje kule i čardaka. Smatra se da je današnji izgled gradina poprimila poslije 1710. godine za vrijeme vladavine Gradačačkih kapetana. Gradačački kapetani imaju veliki utjecaj. Najpoznatiji su među njima Osman kapetan, a naročito njegov sin Husein kapetan. Džamija Huseinija je izgrađena 1826. godine. Dobila je ime po Husein kapetanu koji je obezbijedio sredstva za njenu gradnju. To je najljepša džamija u Gradačcu pa i široj okolini. Pri izgradnje džamije Huseinije, Husein kapetan je 1824. godine sagradio Sahat Kulu u krugu kompleksa Starog grada koja također dominira naseljem Gradačca. To je najmlađa Sahat kula iz osmanskog perioda. Visoka je 35 metara. Do drugog svjetskog rata na gradini je u kuli bila žandarmerijska stanica, a u toku rata kao vojno središte, kako čije vojske. Tada je pri oslobađanju Gradačca najviše porušena, ostavši bez krova, a naročito njen najviši dio zvani čardak. Prošlo je skoro 10 godina poslije drugog svjetskog rata, kada je kula dobila svoj krov i vratila svoju staru ljepotu. Također kula je znatno stradala i u posljednjem ratu, ali je brzo obnovljena te i dan danas uljepšava i dominira grad. Upravo zbog toga Gradačani su se uvijek dičili gradinu, najviše zbog njene historijske vrijednosti, ljepote i dominantnosti. Ona svojom ljepotom nadmašuje sve druge građevine oko sveta.